Pozovi na pan, osvježi dan. To je ono, samo donesena mjera iz prostog razloga što postoji opravdana sumnja da sam bio u kontakt sa osobama koje su možebitno zaraženi sa COVID-19 virusom. I to je sad mjera koja nije toliko ozbiljna kao tako, ali je samo zaštitna mjera za sebe, za obitelji, ali za sve oko mene iz prostog razloga, zato jer naredna dva tjedna se očekuje pik samog pojavnosti bolesti među hrvatskim građanima i što imamo što veću samoizolaciju koju uspijemo sami napraviti, što manje socijalnih kontakata, što će biti razmjer epidemije u Hrvatskoj manji. Kakve su uopće zakonske ili ne znam kako, represivne mjere oko onih koji su možebitno stupili u kontakt s nekim koji ima virus ili koji su došli sa nekakvog povrijeđenog područja izvana? Pa ima, obzirom ja nisam epidemiolog, ali čisto iz političkih iskustva koje imam vezano za ranije razdoblja kad smo imali probleme i sa SARS-om i sa Ebolom i sa svim drugim pojavnosti masovnih zaraznih bolesti, isto tako i danas se ti protokoli onda danas primjenjuju, a to znači da, ajmo reći od najekstremnijeg, znači kada se dokaže da je neko zaražen sa virusom, da ima da je seropozitivno na krvne pretrage, onda se provodi karantena. To znači da se ta osoba potpuno medicinski izolira od drugih pacijenata, odnosno drugih građana, i provode se onda mjere liječenja uz sve mjere predostrožnosti prema zdravstvenom osoblju. Druga vrsta je izolacija, znači da pacijent je u krugu možebitno drugih pacijenata, ili je određen, ajmo reći, kao nekakav kućno liječenje, ali pod strogom kontrolom zdravstvenih službi. Tu izolaciju određuje sanitarni inspektor, to sukladno Zakonu o sprječavanju zaraznih bolesti, i to je onda mjera koja svaka osoba koja u iščekivanju recimo rezultata samih nalaza, onda se on nalazi u izolaciji, i isto tako može biti onda i procjena epidemiološke službe ili od strane infektologa ili liječnika obiteljske medicine, da ukoliko je socijalni krug osobe takva da je manja vjerojatnost da može nekoga zaraziti, a isto tako da se ne opterećuje zdravstvene službe, može biti da je neko osoba koja je zaražen, a nema simptome bolesti, da može biti onda na kućnom liječenju u takozvanoj izolaciji, a da se onda mjere vrše ili telefonski ili e-mailom ili bilo što drugo, ili posjet zdravstvene službe njemu doma. Najblaža mjera je ona, ajmo reći u kojoj sam ja sada, je samoizolacija, da je procjena da postoji određeni rizik da sam bio u kontaktu, nemam nikakve simptome bilo kakve bolesti, nemam nisi dokazana bilo kakva bolest kod mene u smislu krvnih pretraga, ali kažem, to je mjera predostrožnosti sada u ovom pik periodu da ne zarazim sebe ili svoje bliže, ali isto tako da se smanji socijalni kontakt među građanima. Mediji su proširili priču, sad pretpostavljam da je i točna, nekog gospodina koji je izašao iz propisa, znači, mislim da je to nije više samo izolacija nego čak i karantena, da je izašao iz te situacije, odveo dijete u bolnicu u Klaićevu, ako se ne varam. Kakve su uopće penalizacije zakonske u tom slučaju, ako je to istina, mislim da je? Pa to je sad, treba sad točno vidjeti kako su prekršene odredbe Zakona o sprječavanju širenja zaraza, ali isto tako postoji u Kaznenom zakonu opća opasna radnja, i to je nešto što svaki građanin koji ima potencijalnu opasnost da ušteti nekome drugome je dužan pridržavati se mjerama koje sprječavaju tako događaj. Prema tome, ukoliko je od strane liječničke službe on bio određen za izolaciju, to znači u okviru svog doma je bio pod medicinskom paskom, onda je on imao de facto nalog od medicinske službe pod epidemiološkim mjerama da ne smije napuštati svoj dom. On je očito to prekršio i napustio svoj dom i doveo kćerku u Klaićevu bolnicu, i sad je možebitno onda zaraza što sa drugim pacijentima čeka on i što sa drugom djecom koji su tamo bolesna u bolnici, ali isto tako mi samo zdravstveno osoblje
kada je u kontaktu sa zaraženom osobom, onda su mjere puno, puno strože nego samo rukavice i maske koje se nose u običajnom dnevnoj rutini svakog medicinskog radnika.